Pozovi na pan, osvježi dan. Gledaj, to ti je sve povezano. Kad ti gledaš točno u regiji u kojoj mi pričamo, ta cijela regija u radijusu od ne znam koliko stotinu kilometara ima jako zanimljive stvari. Ne samo hramovi drevni kao što je Göbekli Tepe ili drevni gradovi. U Siriji imaš, što je 200 ili koliko kilometara od Göbekli Tepe, najstarije gradove na svijetu. Razumiješ me, koji su stariji. 8000 godina prije nego što se sagradila piramida, pod navodnicima velika piramida u Egiptu, u Siriji su već postojali veliki gradovi. Najstariji tornjevi su isto u Siriji. Znači, to ti govori da prije jako, jako, jako puno godina ljudi su očigledno bili napredni. Da ti stekneš tu neku napredu i da nešto sagradiš, da ti sagradiš nešto kao što je Göbekli Tepe, ti moraš imati jako puno ljudi. Pretpostavlja se da je Göbekli Tepe sagrađen između 500.000 ljudi. Da bi ti prije 12.000 godina hranio toliko ljudi, ti nećeš ići brat bobice, razumiješ me, ili vidi da li ćeš uloviti zec ili ne. Znači, to ti prvo govori da su ljudi koji su sagradili bili organizirani. Znači, to ti je prvo. Znači, bez organizacije to ne možeš postići. Neko je morao voditi projekt, neko ga je morao isprojektirati prvo, planirati, i neko je morao reći, ti Pero ćeš ovo raditi, ti Jure ćeš ovo, ti ćeš ovo, Ratko, Ivane, ti ćeš to, razumiješ? Nisu samo išli, ja ću ovo, ti šo, ja popiju. Kužiš. Znači, mora biti nekakva struktura, hijerarhija, organizacija. Tako je, znači, to ti govori da to postalo prije 12.000 godina. E, kad smo riješili tu strukturu, organizaciju, što sam moram reći prve naznake ozbiljnijeg society-a, znači organizacija, hrana, morao si dati im da jedu i da piju. A to ne pričaš o 20-30 ljudi, razumiješ, nije to jedna obitelj. To je, pričamo o 500.000 radnika. Ne njihovih obitelji. Znači, logično, ljudi tada su isto imali obitelji, razumiješ me. Znači, ko ih je hranio i na koji način su se hranili? I gdje su ostaci te hrane? U Göbekli Tepeu su našli, znači, ostatke kosti od određenih životinja. Da li su ih jeli? Moguće. Da li su bili žrtvovani? Moguće. Razumiješ me? Ali negdje u tom okružju mora postojati nešto što ukazuje kako se Göbekli Tepe sagradio. Negdje blizu. Može doslovno biti što bi se reklo ispred nosa, ali da još njega nisu vidjeli. Ali negdje to mora postojati. Zato je meni Göbekli Tepe toliko fascinantan. Zato što mi zapravo nemamo pojma o ničemu. Mi zapravo nemamo pojma ni zašto je zatrpan. Njega su koristili jedan put i onda su rekli, znaš šta, mi ćemo sve zatrpati. I to čini mi se da je zatrpao u dvije, tri faze. Znači, mislim da je zatrpao dvije, tri faze u kojima su i gradili neke nove dijelove. Tako je. Da. To je ko ono s uskršnjih otoka, uskršnjeg otoka, pardon. Da. Što je na kraju će ispast da su ono, svi imaju tijelo cijelo pod zemljom. Nikom nije pao na pamet da ih otkopao jer mislim da samo glave, jel? Da. A ono na kraju frajeri... Na kraju ljudi pod zemljom cijeli zakopani, a ljudi su još na te glave radili nove glave, misleći da su samo glave kao... Da. Polinezija, fascinantno kako su ljudi uopće došli do tamo. Zapravo vidiš, na primjer, sad kad spomenješ Easter Island i Moai, Moai Statues, to dovodi u pitanje pre koliko godina su zapravo ljudi bili sposobni ploviti. Znači, kad se sjetio neko ploviti? Kako su zapravo ljudi došli u Ameriku? Da li to bilo preko Azije, preko Alaske pa onda se spuštali dole, ili da li zapravo neko se mogao zalutati i ploviti do nekuda? Naprimjer, kako su ljudi došli do Karibea? Postoje sad određena istraživanja koja su dokazala da ljudi su plovili jako, jako prije nego što inače se govori da jesu. Znači, ovo sve što mi sad govorimo su stvari koje su zbilja se pronašle i što su napisane u znanstvenim žurnalima. I sad, sve to lijepo zvuči, ali to je Hancock i drugi autori su govorili prije jako, jako puno godina o tome.